Mi smo danas ovdje da kažemo da nam je dosta. Nakon 24 godine prisiljeni smo izaći na ulicu i tražiti primjerenije plaće, tražiti da se naš rad cijeni i da dobijemo ono što smo zaslužili. Tražimo jednostavno veće plaće, usklađenje plaća sa troškovima života i kolektivni ugovor za sve radnike. Mi ne tražimo luksuz, mi smo potplaćeni i naša borba neće stati danas na ovom skupu. Hrvatski sindikat telekomunikacija predstavlja radnike i u A1 Hrvatska, i u Hrvatskom telekomu, i u Telemahu. Ovo je prosvjed ne samo radnika A1, ovo je prosvjed svih potplaćenih radnika telekomunikacijske djelatnosti i do kraja godine krećemo u pregovore za kolektivne ugovore u sve ove 3 kompanije. I mi ćemo reći što je to tržište. Minimalac nije tržište i nije cijena rada telekomunikacijskog sektora.